Osim svojih sugrađana nije zaboravio niti svog gradonačelnika Zlatka Mađeruha, koji mi je iz Pekinga poručio neka ga čeka i znate što, gradonačelnik ga je dočekao, pa pozdravimo ga pljeskom. Nije ga dočekao samo gradonačelnik, dočekali su ga Grubišnopoljci. Grubišnopoljci, zahvaljujem na sinoćnjoj operaciji na Veliku Goricu. Prošla je bez gubitaka. Hvala vam lijepo. U duhu dobrog domaćina, dozvolite mi da danas nama pozdravim izaslanicu predsjednika Vlade Republike Hrvatske Đurđe Adlešić, Tajanu Kesić-Šapić. Sa nama je i saborska zastupnica Karmela Caparin. Istinski prijatelj grada Grubišnog Polja, dožupan Krešo Jelavić. S nama su i načelnici i gradonačelnici susjednih općina i gradova, također ih pozdravimo. S osobitim štovanjem pozdravimo i obitelj Kralj. Ali danas je našao vremena da bude u Grubišnom Polju zajedno s nama i doktor Miroslav Kinčl Ingla. Pozdravimo ga. Štovani Grubišnopoljci, danas je, i ne samo danas, nego ovih dana je bilo lijepo biti gradonačelnik. Dešavali su se i dešavaju se veliki događaji. Danas je u Grubišnom Polju su bili svi najbolji paraolimpijci koji su osvojili medalje. Došli su još jednom čestitati Darku na njegovom uspjehu i došli su pogledat Grubišno Polje, gradić i te dobre ljude koji su došli i na njegov doček u Zagreb. Ovo je trenutak povijesti. Naše malo lijepo Grubišno Polje večeras pozdravlja svog najboljeg sina, svog zlatnog paraolimpijca. Evo ga tu među nama. Dosanjao je naš Darko svoj san. Ostvario ono što je želio, a to je da se naša zastava zavijori na najvišem jarbolu, da prekrasni zvuci naše himne odjeknu diljem svijeta. Hvala ti, Darko, za tu sreću koju si nama podario. Što reći o hrabrom, upornom sinu majke Slavice i oca Franje? Što reći o sportašu za kojeg se zna diljem svijeta? Rođen je 6. lipnja 1971. godine. Odrastao među nama i tada, kobne 1991. godine, kada u našem gradu još nije bio osnovan Zbor narodne garde, Darko je već bio dragovoljac specijalne policije Lučko. U srpnju te godine biva teško ranjen u Dalju. Otud ga je ranjenog i gunutog na rub života i smrti helikopterom do Zagrebačke bolnice otpratio dr. Miroslav Kinčl Igla, koji je i danas s nama. Tada počinje njegova golgota. 5 dugih mjeseci liječenja u Zagrebu, Beču. Izdržao je sve to naš Darko i za Božić se vratio svojoj obitelji. Bio je to, kaže majka Slavica, najradosniji Božić u životu njihove obitelji. Darko je dio svog tijela dao za Slavoniju, za Hrvatsku
I zamislite slučajnosti, i baš ti Slavonci vraćaju uslugu i daju mu najbolju protezu na svijetu koja je utkana u ovu zlatnu medalju i Darkov život. Hvala im. Život je krenuo dalje. Darko se nakon oporavka počeo baviti športom, najprije u atletskom klubu Sokol u Bjelovaru, a onda je njegovom zaslugom osnovan atletski klub osoba s invaliditetom u našem gradu. Osmislio je život Grubišno-Poljskoj djeci s invaliditetom. Svojim primjerom pokazao je da i njihov život može biti lijep. Slijede dugi i iscrpljujući treninzi, nakon kojih se opušta uz svoja 3 prekrasna sina, Marka, Josipa, Ivana i suprugu Tereziju, roditelje, brata i njegovu obitelj. Voli lov i ribolov, ali kugla je nezamjenjiva. Naporni treninzi dali su rezultate. U Rijeci 24. svibnja ove godine postigao svjetski rekord u bacanju kugle, a sada na Paraolimpijskim igrama 5 ga je puta premašivao i okitio se zlatom. Kako su samo gordo, ponosno i prekrasno zazvučale njegove riječi kada je zagrnut hrvatskom zastavom, pokazujući zlatnu medalju, rekao da ju poklanja svojoj Hrvatskoj i svom malom gradiću. Zamislite kojem? Grubišnom Polju. To što je naš Darko učinio mogu samo najhrabriji hrvatski sinovi. Zahvaljujemo svima koji su mu na bilo koji način pomogli da ostvari svoj san. Roditeljima, supruzi, sinovima, najboljim trenerima na svijetu Ivanu Ivančiću i našem mladom sugrađaninu Borisu Kljajiću, vlasnicima i djelatnicima tvrtke Otos iz Osijeka, liječnicima i ostalim članovima pratećeg tima, zlatni bacaču kugle, u ime svih nazočnih još jednom čestitam ti. Imati svjetskog prvaka u svom gradu prava je sreća i bogatstvo za sve nas. Hvala vam lijepo.